Ljubljena, braćo i sestre, divan je Bog u svetima svojim koji nas okuplja sa svih strana, kako bismo danas molili i razmišljali o poruci koju nam blaženi Donatan Muzić i fra Serafim Glasnović-Kodić upućuju. Zahvali Gospodinu za njihove živote i za sva dobročinstva. Spominjamo se i 30. obljetnice doseljenja Hrvata s Kosova, kao što rekoh na početku, od Gospe Letničke do Gospe Kočinske, u ovoj bazilici, u ovom svetištu. Pred nama stoje blaženi učenici Don Anton i fra Serafim kao vjerodostojni svjedoci, vjernici, blaženici, mučenici i rodbinski vezani s nama, kao osobe dostojne ne samo slavlja, nego i nasljedovanja. Živjeli su vremenski ne tako daleko od nas, još ima živi svjedoka, u teškim uvjetima društveno-vjerskog života, diktature, emera kođe, progona. I danas je katolička crkva i vjernici najprogonjenija skupina na svijetu. U svijetu je više od 340 milijuna kršćana, to jest svaki osmi, doživjelo visoku stopu progonstva i diskriminacije, što znači da se dogodio porast broja progonjenih kršćana. Za razumjeti, prihvatiti i živjeti porukovi blaženika, blaženih mučenika, bitna stvar koju moramo učiniti jest slušati prihvatiti Božju riječ koja nam je navještena. Prvo čitanje iz prve knjige u Makabejcima govori o kraljevu proglasu po kojem se narod mora odreći svojih običaja i vjere otaca i žrtvovati idolima. Čuli smo za tu riječ idolu. Možda je nesvjesno i sami koristimo, pa pitamo druge, mnogi pitaju djecu, ko je tvoj idol? Idol je krivi Bog, kao da kažeš nekom ko je tvoj krivi Bog. Mi imamo uzore, uzor su mi sveci, blaženici, profesori, roditelji, ali idoli su krivi bogovi, lažni bogovi. Zlatno tele, to je idol, pa znamo proroka Iliju i Bakle, proroke koji su imali idole. Psalam 115. kaže, idoli su njihovi srebro i zlato, ljudski su ruku djelo. Usta imaju, one govore, oči imaju, a ne vide. Sveti Pavao u obraćanju Solunjanima kaže, oni sami o nama pripovijedaju, kako dođu smo k vama, kako se od idola obratiste Bogu da biste služili Bogu živom, istinskom, i iščekivali s nebesa Sina njegova koga uskrisi od mrtvih, Isusa koji nas izbavlja od gnjeva što dolazimo. A koji su suvremeni idoli koji vrebaju na svakoga od nas i uvukli su se u mnoge dijelove našega života? Što sve stavljamo na prvo mjesto? Prije Boga. Novac i moć. Društvene mreže. Karijeru. Hedonizam. Alkohol, kocku. Mogli bismo još nabrajati. Suvremeni svijet obilo je idolima i raznim sektama, a suvremeni čovjek sve manje biće nade, razuma, a sve više biće nemoral, ovisno o stvarima i negira sve autoritete. Nije ispravna ni naša želja da se spasenje postigne bez križa, bez Krista, i hoćemo ostvariti se u životu, uspjeti, ali ne
nećemo to uspjeti bez Krista. Današnji odlomak završava riječima: radije su išli u smrt nego da se onečiste hranom ili da osvrnu Sveti Savez. I tako su umirali. Možemo se pitati kakav bi danas naš odgovor bio. Bismo li i mi tako umirali ili bismo ili žrtvujemo i toliko? Imamo na umu da je lakše pobijediti vanjske idole nego li one unutarnje. Drugo nam čitanje iz knjige Otkrivenja govori o velikom mnoštvu što ga nitko ne mogaše izbrojiti. I svakoga naroda i plemena i puka i jezika stoje pred prijestoljem i pred jagancem odjeveni u bijele kraljine, palme u rukama. I jedan nam starješina upitao je odjeveni u bijele kraljine tko su i odakle dođeš. Odgovori mu: Gospodine moj, ti znaš. A on će mi: oni dođoše iz nevolje velike i obrali su kraljine svoje i ubijelili u krvi jagančevo. Te palme su stekli i u to mučeništvo su ubrojeni i blaženi Antoni Serafim. Evo kako je to bilo. Blaženi Donato Muzić rođen je 12. svibnja 1921. u Navokolu, Župa Letnica. Da ne pogriješim, Šašare, Navokolo, Vrbes i Letnica. Jednom u životu kao dijete bio sam u Navokolu. Napravljena nova crkva, novi pastoralni centar, pokojna teta časna, bila je na službi tamo s tom paškom. Nije bilo tada paške. Ja malo dijete, brat i ja, teta kuharica, lijepe palačinke spremila. Ne sjećam se ništa drugo, vraćamo se mi doma. Stric nas vozi u stojadinu, snije, a tamo nizbrnica neka, odlazak iz Vrnava kola. E, auto je na ledu počelo plesati, me vraćim joj, ali usmjerilo se nije dole hipotično prevali. Gospa Letnička je čuvala, sretno smo se vratili doma, evo i on je danas svećenik i ja ovdje s vama. Zahvalio Gospi za sva primljena dobra. Srednju školu završio je u papinskom sjemeništu u Skradu, a 1938. odlazio je u Rim u svetu kongregaciju za širenje vjere zaduženu za misijsko djelovanje. Za svećenika je zaređen 19. ožujka 1945. u Rimu. Nakon povratka u Albaniju imenovan je nadbiskupskim kancelarom. Komunistički režim uhitio ga je 20. svibnja 1947. i odveo u istražni zatvor gdje je bio mjelinski mučen iz razloga jer se nije htio odreći svoje vjere i pripadnosti katoličkoj crkvi. Suđenje mu je bilo 14. siječnja 1948. a 5 mjeseci nakon oslobođenja umro je u strašnim bolovima ležeći ispod stepenica na ulazu u zgradu nadbiskupije u Skradu. Svojim je kolegama zatvorenicima rekao: ako jednoga dana vidite članove moje obitelji, recite im da sam potpuno nevin i da umirem za svoju vjeru u Krista. Bio je velik u svojoj odvažnosti, utemeljen u čvrstoj vjeri naših otaca, snažan u nadu, vječni život i čvrst ustrajnoj ljubavi prema Kristu, narodu i crkvi. Blaženi fra Serafim Glasnović Modić rođen je u Janjevu 25. travnja 1893. Kao redovnik reda manje braća za presbitere zaređen 30. lipnja 1915. Teološki studij započeo u Franjevačkoj bogosloviji u Skadru, a zatim je nastavio u Grazu u Austriji. Obnašao je službu župnika u mnogim župama. U svojoj provinciji bio je definitor, ekonomni profesor, bio čovjek velike razboritosti i oštroumnosti. Nakon jednog provincijskog sastanka bio je uhićen i okrutno mučen zbog lažne optužbe i zavjere. Tijekom mučenja i ispitivanja bio je teško ranjen na dušniku, te je poslije nekoliko dana, 11. svibnja 1947. preminuo u Franjevačkom samostanu u Liježu, u Albaniji, koji je već tada bio pretvoren u bolnicu.
bolničarka Marija Ndoja, koja ga je njegovala u vrijeme agonije, pokopala ga je tri ulice ispod masne u Samostanskom vrtu. Nakon njezina svjedočanstva, kosti fra Serafina bile su pronađene 16. rujna 1994. godine. Proglašeni su blaženima u skadru 5. studenoga 2016. zajedno s 38 albanskih mučenika, a mnogi su od vas i sudjelovali na toj svečanosti iz Požeške, Dubrovačke biskupije, kao i Zagrebačke nadbiskupije. Kardinal Amato je u svojoj homiliji na misi proglašenja blaženima istaknuo misao Papa Franje da mučiteljima treba oprostiti, ali spomen na naše mučenike treba čuvati. Ne smijemo ih prepustiti zaboravu, nego im se uvijek možemo i trebamo obraćati u svojim molitvama. Dvojci blaženika pridružuju se između ostalih i blažene Alojzije Stepinac i blažene Miroslav Bulešić riječima: moja osveta je oprost, a to mogu samo oni koji su u Kristovoj milosti. A nama je kroz mnoge nevolje u Kraljestvo Božje. I nastavlja knjiga Otkrivenja: zato su pred prijestolje Božjim i služe mu dan i noć u pravu njegovu, i onaj koji sjedi na prijestolju razapeće šator svoj nad njima. Neće više gladovati ni žeđati, neće ih više paliti sunce niti nikakva žega, jer jaganjac koji je posred prijestolja bit će pastir njihov i vodit će ih na izvore voda života, i otrće Bog svaku suzu s očiju njihovih. Don Antonov i fra Serafinov životni put zabilježen je u dokumentarnom filmu Bože podobije svete vjere mučenici i hrvatski blaženici iz Janjeva i Vrnavokova. Evanđelje po Mateju nam govori da smo kao i blaženici pozvani i poslani. Evo, ja vas šaljem kao ovce među bukove. Budite dakle mudri kao smije, a bezazleni kao golubovi. Čuvajte se ljudi. Što ako se i nama dogodi mučeništvo? Možda nas je strah. Strah je životni pratitelj. A Isus kaže: ne bojte se dakle. Ništa se ne događa bez Oca vašega. Što mi danas znamo o mučeništvu i kako ga prepoznaje crkva? Tko je zapravo mučenik? Mučenik je znak najveće ljubavi. Svijedo koji nasljeduje Krista sve do darivanja vlastita života, da potvrdi istinitost Evanđelja. Bez crkve nema mučeništva. Mučenici imaju u potpunosti udjela u naravi crkve, koja ima u sebi utisnut lik Kristov koji sama sebe preda iz ljubavi prema čovjeku. Mučenik ne umire sam za sebe, nego pred onima koji ga progoni hoće osvjedočiti svoju vjeru uskrsloga kao zadnju istinu o smislu postojanja. Stoga su kršćani već od prvih vremena, kao i blažen Anton i Serafin, bili pozivani i uvijek će biti pozivani na davanje tog najvećeg svjedočanstva pred progoniteljima. Nije li krv ovih mučenika sjeme novih kršćana, pa možemo reći u našim obiteljima u kojima još živi vjera, vjernost i ljubav prema Kristu i crkvi. Mučeništvo je jedini istinski kriterij iskrenosti vjere. Čuli smo: pred upravitelje i kraljeve vodit će vas poradi mene za svjedočanstvo njima i poganima. Ne bojte se onih koji ubijaju tijelo, ali duše ne mogu ubiti. Biti u svijetu, a ne biti od svijeta, to je ljudska razapetost i izvor mnogih ljudskih muka. Drevna irska propovijed napisana krajem 7. stoljeća donosi nam sažetak tri vrste mučeništva: bijelo, zeleno i crveno, koje se smatraju križem za čovjeka. A rekli smo, bez križa nema spase. Bijelo mučeništvo pripisuje se onima koji su progonjeni zbog vjere i žive svoj život hrabro i s patnjom za Krista. Ne moraju nužno proliti krv. Zeleno mučeništvo vlastito je onima koji očituju svoju ljubav prema Bogu, podvrgavajući se pokori i postu, često birajući samoću. I crveno mučeništvo, to su sveti mučenici kao i blaženi Antoni, Serafin, koji nakon što su živjeli u Božoj ljubavi
prihvatili su da budu mučeni i umru zbog svoje vjere. Stoga ni jedan vjernik koji ozbiljno shvaća svoju vjeru ne može misliti kako mučeništvo ne pripada njegovoj budućnosti. Pokojni kardinal Francis George, preminuo 2015. dao jednu proročansku izjavu na predavanju jednoj grupi svećenika. Očekujem da ću ja umrijeti u krevetu, moj nasljednik u zatvoru, a njegov nasljednik kao mučenik u javnosti. Njegov će pat nasljednik skupiti komadiće uništenog društva i polako pri pomoći obnovi civilizacije, kao što je crkva često činila u ljudskoj povijesti. Prije koliko mi mjeseci nešto, imali smo tečaj za nove biskupe u Rimu, 179 novih biskupa u ovoj godini, još 155 u prošloj, bila korona, pa je bila dva turnusa. I priča na biskup iz Nikaragve, tamo je sada crkva progonjena, nema dvije kapi vina. Cijela biskupa, cijela zemlja za reći svetu misu. Režim je zatvorio granice. Jedan kaže, pa možda diplomatskom poštom, tu možete staviti salamu, pršut, vino. Nema diplomata progonjeni. Propustvo je uvijek tu, možda prođe jedno desetljeće da ga nema, opet dođe. Sveti Augustin kaže, tko stupa u službu Božju, neka zna da ulazi u tijesak. Tu će biti stisnut, zdrobljen, iscijeđen, ali ne zato da propadne u ovom svijetu, nego da se pretvori u Božje glinene posude. A Papa Franjo, nemamo se obeshrabriti kada život sa sobom povlači progon. Svijet sa svojim idolima, kompromisima, prioritetima ne može odobriti ovakav način postojanja. Za svijet sa svojim strukturama grijeha, život po evanđelju je zabluda i problem, nešto što treba marginalizirati. Ako svijet živi po novcu, svatko ko pokaže da se život može ispuniti u daru i odricanju kao roditelj što čine, postaje smetnja za sustav pohlepe. Neka nam ništa ne bude važnije od Krista. Samo onaj tko pronađe put k Isusu, pred njim se otvori i ustraje do svršetka, čuli smo, bit će spašen. U crkvi se kroz svu povijest zajedno hoda, pa onda i vrijede načela, čuli ste to često, sinodalnost, svakoga saslušati, ali onda razlučivati i prihvatiti poslanje koje Bog ima za mene, za nas. U svijetu je prisutna, to su sad teški pojmovi, globalizacija, sekularizacija, hedonizam, sebičnost, materializam, iskrivljeno poimanje slobode. Za mnoge je problematična, vidimo i mi svi, cijeloživotna vjernost. Zar ja mogu biti cijeloživot vjeran? Strah od rizika, nedostatak jasnih planova, iscrpljujući aktivizam, stalno negdje ići, nešto raditi. Gdje je rješenje? Uvijek krenuti od Krista, provoditi čežnju sa svetošću, izgrađivati duhovno zajedništvo i obnovu uvijek izvršavati pod vodstvom Duha Svetoga i pod vodstvom Crkve. Priznati se Isusovim može dovesti do progonstva, ali to progonstvo uzrokuje radost i veliku nagradu na nebu. Priznat ću se i ja njegovim pred Ocem koji je na nebesima. Obećena Isus. Put Isusovih učenika koje svijet mrzi, put je blaženstava, pasijalni hod koji vodi od života po svijetu do života po Bogu, od života vođenog tijelom, to je sebičnošću, do života vođenog duhom. Puno se priča, primjeri privlače. Blaženi Anton i Serafim bili su svjedoci i mučenici. Još dodajmo, služenje i poniznost. Kada se pobjedi oholost, otvoren je put za susret s Bogom i bližnjima. Ako ne stavimo pod noge svoje vlastito ja, nikada nećemo biti slobodni ljudi. Imali su blaženici vjeru, nadu i ljubav, unutarnje svjetlo koje nam je svima potrebno kako bismo prevladali životne kušnje.
dopustimo Isusu da nas iznutra ispuni njegovo svjetlo i nama slabima pomozi, Gospodine, da u životu odvažno ispovjedamo Tvoje ime. Amen. Blaženi Antone i Serafine, molim te.